U povodu Švicarskog dana čitanja na glas, učenici hrvatske dopunske nastave u okolici Ciriha proveli su noć u knjižnici, a u svojim su vrećama za spavanje usnuli uz knjigu Ivana Kušana. Upravo ovakvim zanimljivim aktivnostima i projektima koordinacija hrvatske nastave u Švicarskoj pokušava privući što veći broj učenika. Stefani Stelko. Petak navečer u prostorijama koordinacije hrvatske nastave u Švicarskoj uz skokice i film Koko i duhovi. Duhovi ne pišu pisma, ne baču cijelu prostor. A ja ipak mislim da onaj vodeni sad prerezu. Slušaj. A prije spavanja ulomci iz istoimenog romana Ivana Kušana. Prošlo je već podosta vremena od kako se obitelj Milić preselila sa Zelenog vraha u grad. Pa se tako Koko našao u potpuno novom kraju. Bio je isprva usamljen. Dječak nije znao što učiniti. Ako i kada to bude pisao knjigu o ovim događajima, morat će nazvati Koko i duhovi. Tako su polaznici hrvatske nastave iz Ciriha i okolice obilježili švicarski dan čitanja na glas. Dobro jutro! Ujutro doručak s roditeljima i učiteljicama. Mnogo je dojmova. Jedan dječak ima sestru i on je sa svojom sestrom i roditeljima išao na ovu kuću i tamo bi trebali biti duhi, ali nisu bili. Bilo je stvarno zanimljiv i nije toliko strašan. Čitali smo, gledali smo film i jeli smo pice i igrali smo se igrice malo. Što ti se najviše svidjelo noćas? Da sam smio puno jest. Mi smo još malo pričali, bili smo malo glasno, ali bilo je ukupno jako dobro. Mi smo u vrećama spavali. I što je onda bilo ujutro? Tko je došao ujutro? Vi i mama i tata. Doručak je bio fini i da. Što ste sve jeli? Kolač i kifle i tako. Pravi je doživljaj i za djecu i za roditelje. Bili su jako uzbuđeni i to je za njih bilo jedno iskustvo kojega će se sjećati, vjerujem, i kad odrastu i jedva su čekali doći, prespavati, malo se maknuti od mame i tate i pročitati knjigu. Imati taj dodir sa našom kulturom, sa našim jezikom, sa filmom, sa knjigom i sa hrvatskom riječju. Sve su to u međuvremenu postali dobri prijatelji, prijateljice i jako se radovao i vidim jutros je sav sretan bio, znači da je to bilo pun pogodak, uspjeh. Općenito program smatram da je fantastičan, em što je u biblioteci, em je vezano uz film i knjigu i to je kod nas kod kuće isto tako nešto tradicija i tako nešto posebno. Projekt je osmislila učiteljica Manuela Obad. Osim onih očitih ciljeva ovakvog projektnog dana, odnosno projektne noći, koji su usmjereni na jačanje vještine čitanja, zatim razvijanje socijalnih i komunikacijskih vještina, ovaj projekt usmjeren je na jačanje duha zajedništva i osjećaja pripadnosti jednom razredu, jednoj heterogenoj skupini učenika, jednoj zajednici, stoga je to možda i najvažniji dio ovog cijelog projekta. Hrvatsku nastavu u Švicarskoj pohađa 600 učenika, a na nastavnim mjestima diljem zemlje 10 je učitelja. Da bi taj sustav održali, današnje učiteljice moraju pribjegavati inovativnim metodama podučavanja, prvenstveno projektnoj nastavi i nastavi za život. Danas ste imali priliku vidjeti kako ta projektna nastava u stvarnosti funkcionira kroz jedan krasan projekt noćenja u knjižnici. To je jedan samo od niza projekata koje mi ostvarujemo na nivou godine dana
ili svake školske godine. Ti projekti ponekad dolaze i spontano i najčešće traže uključenost više članova kolektiva. Naš kolektiv je velik, ali je složan i svi smo voljni zapravo raditi na tom zajedništvu i to je ono što nas odlikuje i ta ljubav prema radu se vidi i roditelji to osjete, imamo osjećaj. Sve ovo ne bi funkcioniralo da nema roditeljskih doprinosa koji omogućavaju sva ova događanja koje se održavaju i sve ove projekte koji se provode. Učiteljice stvarno daju svoj maksimum da bi hrvatsku nastavu učinili što zanimljivom i uspješnijom. Jedan od uspješnijih projekata bio je Tragom likovnih umjetnika, u sklopu kojeg su se učenici upoznali s djelima najvećih hrvatskih slikara. Ovaj projekt je bio namijenjen tome da izradimo od 12 najpoznatijih hrvatskih dijela kalendar. Uzeli smo za svaki mjesec u godini prigodnu sliku i djeca su reprodukcijom tih slika zapravo napravili svoje djelo, upoznali se sa radom likovnog umjetnika i evo dobili smo ovih 12 slika. Zidove krase i radovi nastali tijekom projekta kojim su se oprostili od hrvatske kune. Da se podsjete kako su s kovanicama od 5 kuna kupovali sladoled na Jadranu, jer to je nešto što je njima blisko, i da obradimo te povijesne ličnosti koje su dio hrvatskih kuna i hrvatske povijesti. Također imamo i himnu Hrvatske domovine, Lijepu našu. Prva 2 stiha hrvatske himne imaju točno nota koliko ima lica i naličja kovanica hrvatske kune. Tako da izvolite, obratite pozornost kako su to učenici fantastično složili. Hrvatskoj će kuni biti posvećen i novi broj časopisa Govorimo hrvatski. Trenutno je tisku, tako da vjerujemo da će se kroz mjesec dana pojaviti i u učionicama naših učenika. Riječ je o časopisu koji uređuju učiteljice Hrvatske dopunske škole, u kojem se nalaze i likovni i literarni radovi naših učenika i pregled svih događanja i projekata koje radimo tijekom nastavne godine. Reci kako ti se inače sviđa na hrvatskoj nastavi? Jako dobro, našao sam isto i prijatelje i volim učiti hrvatski i dobro. Mnogo će toga ovi učenici ponijeti sa sobom, poput pouke romana Šegrt Hlapić koji su čitali prije Koka i duhova. Also, šta se meni sviđalo da se na kraju Mrkonja promijenio, da je dobar prema Hlapiću bio i šta mi se nije sviđalo da je Mrkonja Hlapića udarao za cipelima ili za čime. A s djelima Ivane Brlić-Mažuranić bolje će se upoznati iduće školske godine. Hrvatska će se nastava naime pridružiti projektu kantona Zürich o proučavanju bajki na materinskom jeziku.